Radi se o programu koji je razvijen sa skupinom, jednom multidisciplinarnom skupinom vanjskih suradnika i stručnjaka također iz Zavoda za javno zdravstvo i akademske zajednice i kliničara. I sada zapravo završavamo edukaciju edukatora, stručnjaka u Zavodima za javno zdravstvo koji će taj program promicanja mentalnog zdravlja Pomozi da implementirati u svoje zajednice i zapravo raditi edukacije sa odgojno-obrazovnim djelatnicima. Ako znamo činjenicu da u svakom razredu ima 5 učenika koji imaju probleme s mentalnim zdravljem, a obrazovna uloga škole, ja bih rekla da je danas najviše naglašena, ovo je zapravo prvi puta da mi imamo program koji će učiteljima pružiti konkretan alat koji će im pomoći u rješavanju problema s mentalnim zdravljem njihovih učenika. Velika je vrijednost tog projekta još u tome što ona će pomoći osvješćavanju i jačanju i razvijanju senzibilnosti učitelja i odgojno-obrazovnih djelatnika za prepoznavanje problema mentalnog zdravlja. U svojstvu sam zapravo Zavoda za javno zdravstvo koji ima koordinativnu ulogu u kreiranju takvog jednog programa koji iziskuje međusektorsku suradnju. Suradnju zapravo između zdravstvenog sustava, odgojno-obrazovnog sustava, kojima se onda pridodaju i Agencija za odgoj i obrazovanje i akademska zajednica i klinike. Dakle, važno je ujediniti te sve različite sektore koji svaki sa svojom perspektivom pridonose u programu Pomozi da. I dakle, tu Zavod za javno zdravstvo ima svoju ulogu. Projekt je usmjeren na edukaciju obrazovnih djelatnika o postupcima prve psihološke pomoći djeci sa raznim teškoćama iz područja mentalnog zdravlja. Mislim da je edukacija jako dobro strukturirana, dala nam je puno korisnih informacija nama kao provedbenoj grupi, a osobito mislim da će biti vrijedna i iskustvo i znanja prenijeti obrazovnim djelatnicima. Mislim da smo svi unijeli jedan entuzijazam i različita iskustva unutra i da je konačni proizvod u stvari, što se vidi u konačnom proizvodu koji smo evo nakon sad 3. ciklusa edukacija s kojim smo upoznali sve stručnjake iz svih zavoda za javno zdravstvo iz Hrvatske, gdje su prve povratne informacije zaista pozitivne. Očekujemo isto i u sljedećoj fazi projekta, a to je kada ćemo s programom upoznati odgojno-obrazovne djelatnike, naše kolege stručnjake iz osnovnih i srednjih škola, svako u svojoj županiji. Mogu samo reći da sam jako ponosna da sam dio ove priče. Mislim da radimo jednu vrlo važnu stvar, da je pružanje psihološke prve pomoći jedna bazična životna vještina koja može svakome pomoći, a pogotovo učiteljima u svakodnevnom nekom radu sa učenicima i nekakvom pristupanju njima kada imaju neki problem ili nekakve teškoće. Kroz trodnevne radionice učitelji, nastavnici i svi ostali odgojno-obrazovni djelatnici će imati priliku usvajati neke osnove pružanja psihološke prve pomoći, zapravo učiti kako sa djecom razgovarati na brižan način i pružiti im emocionalnu podršku do primjerice eventualno stručne pomoći koju mogu kasnije potražiti ili ju već imaju, ali je važno da tijekom svog boravka u školi također dobiju ponekad
podršku kada su preplavljeni nekim smetnjama od strane odraslih koji s njima žive, rade i uče u toj školi.